Hvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji Radio Marije. Evo nas u emisiji Biti mala Marija koju uređuje i vodi Ljilja Soldo. Kao što smo već čuli, ova je godina posvećena Svetom Josipu i obitelji, tako da će većina naših tema biti vezane za obitelj i probleme koji najčešće razaraju obitelji. Danas je obitelj najugroženija u društvu. Zlo je nagriza i razara sa svih strana. Brakovi se raspadaju u tolikom broju da se mnogi pitaju da li je uopće potrebno sklapati brak kad je toliki rizik za njegov uspjeh ili uopće opstanak. Zato smo danas u naš studio pozvali koordinatoricu stručnog tima za zaštitu braka, obitelji i djece, gospođicu Mariju Ivanković. Dobrodošli u studio Radio Marije u Mostaru, gospođo Ivan. Hvala vam na poziv. Bilo bi dobro da krenemo od nekih statističkih podataka o razvodima na ovim prostorima. Da li je točno da je svakim danom sve više rastavljenih brakova? I da li znate možda neke podatke koliki je to postotak ovdje u ovoj našoj županiji? Što se tiče samih razvoda braka, u protekloj godini, znači u Centru za socijalni rad grada Mostara, podnešeno je 68 zahtjeva za provođenje postupka posredovanja prije razvoda braka, što je u odnosu na proteklu godinu za 16 postupaka razvoda braka više. No međutim, taj broj ne odstupa od broja unatrag posljednjih nekoliko godina, tako da je u 2020. godini 7 parova, znači, odustalo od toga zahtjeva i pokušali su kroz savjetovališnu pomoć spasiti svoju bračnu zajednicu. Također 42 para su postigla sporazum po pitanju povjeravanja njihove djece, dok je broj djece u bračnim zajednicama 104. Ipak je to stvarno jedan velik broj, postotak. Ali drago mi je kad kažete da su neki i odustali od toga. To je nešto pozitivno. Jeste, nema ih mnogo, ali evo, ipak ima neka svjetla točka da se može raditi i da se brak može očuvati. To je dobro da naši slušatelji čuju i da ipak postoji neka nada. A koji su najčešći uzroci rastave braka? Evo malo o toj temi. Uzroci koje u biti partneri najčešće navode jesu neslaganje naravi, odnosno karaktera, gdje oni pod tim podrazumijevaju, znači, različite stavove koji se tiču pogleda na život, odgoj djece, braka i obitelji. Iako iza toga se u biti kriju neki veći problemi koje na vidjelo izađu u tijeku samoga postupka ili čak nakon razvoda braka. Također, neki od uzroka koje su bračni partneri navodili jesu preljub, fizičko ili psihičko nasilje u braku, ovisnosti, bilo da se radi o alkoholu, narkoticima, kockanju i slično, ali isto tako su kao uzroci navedeni i ljubomora, financijski problemi ili manjak komunikacije između bračnih partnera. Da li do razvoda dolazi naglo ili ipak postoje neke etape razvoda braka? U većini slučajeva do razvoda braka ne dolazi naglo, već su to problemi koji između bračnih partnera traju određeni duži vremenski period, o kojima se ne razgovara između bračnih supružnika i za koje oni ne traže pomoć. To su problemi koji možda nisu vidljivi okolini, ali su sigurno unutar obitelji i česti i razaraju brakove. Tako je, to su problemi u biti koje supružnici ne dijele sa svojom obitelji, tako da kada se dogodi sama odluka o razvodu braka, većina članova obitelji ostane iznenađena sa tom činjenicom, iako su to problemi koji traju već duži niz godina. Znači, rastava braka predstavlja prekidanje prisnosti između bračnih partnera, ali prekid, recimo, prisnog odnosa između muškarca i žene sigurno je stresan i vjerujem da ostavlja i mnoge posljedice na emocionalno stanje kod partnera. Da li je to točno i znate li koje su posljedice? Možete li malo nešto reći o tome? Da, razvod je u biti jako stresan događaj koji može dovesti do različitih emocionalnih reakcija kod bračnih supružnika, bilo da se tu radi o osjećaju nemoći, ljutnje, tuge ili na kraju olakšanja.
Znači, emocionalne posljedice razvoda braka svakako ovise o trenutnom odnosu supružnika, odnosno da li su isti zajednički i sporazumno su odlučili na pokretanje postupka razvoda braka i na sam razvod, ili se radi, znači, o bračnim supružnicima u koji je izražen, znači, međusobni sukob, jer upravo kod visokokonfliktnih razvoda su prisutne negativne emocije, nesuglasice koje se nerijetko reflektiraju na njihovu zajedničku djecu i na njihov socioemocionalni razvoj. A recite mi, kako muškarci, recimo, podnose, da li ko prije pristupa u neku novu vezu i brak? Da li to rade prije muškarci ili žene nakon razvoda? Mislim da nema podjele po spolu tu što se tiče, sve ovisi, znači, od samih odnosa ranijih u braku i svega ostaloga. Pojedinci će lakše podnijeti sigurno sam razvod braka ukoliko imaju podršku svojih bližih, svoje obitelji, ukoliko su supružnici sporazumno se odlučili na isto, tako da dosta čimbenika utječe na to kako i tko će na koji način podnijeti razvod braka i tko će od njih prije ući u neku drugu emocionalnu vezu. Recite mi ovako, što se tiče financija i toga, da li tu dolazi do velikih problema nakon razvoda braka? Rekli ste da su problemi isto da često uzrok financije u braku. Kako se rješava to stanje nakon razvoda? Što se tiče samih financijskih tih problema, kao što smo i sami upoznati, trenutno stanje u cijelom našem društvu je nepovoljno, evo, za sve osobe. Ali što se tiče te bračne stečevine i podjele imovine, to su postupci koji se vode neovisno o samome, znači, razvodu braka i povjeravanja djece, ali da svakako imaju utjecaja, jer, mislim, to svakako imaju utjecaja budući da je to imovina koju su oni zajednički stekli i može se dogoditi da postoje određene i manipulacije između njih, između postizanja međusobnog dogovora i slično. Spomenuli ste djecu, ali o toj temi što se tiče djece, znamo da je to i najbolnija točka u svim razvodima braka ako postoje djeca, ali ćemo nastaviti nakon jedne pauze koju ćemo napraviti slušajući jednu glazbenu numeru. Kad te Isus dotakne, sve se mijenja, dijete postaneš. Gledaš svijet drugim očima, u tom tajna života počiva. Vodi me u nebo ljubavi, da letim kao ptica slobodno. Vodi me u nebo gdje si ti i sakri me u zagrljaj u svoj. Zagrljaju svoj. Kada život proleti, a moja duša tebi odleti, vidjet ću te pravim očima. Počiva.
Opet u emisiji i vraćamo se na našu temu uzroci i posljedice razvoda braka. I sad smo došli do one najbolnije točke rastave braka gdje su u pitanju djeca. Možete li nam reći nešto više o utjecaju rastave na djecu, na njihove emocije? Djeca su u biti ta koja najviše pate u postupcima razvoda braka jer prirodno žele da ostanu u obitelji, da njihovi roditelji nastave živjeti zajedno. Posljedice razvoda braka za djecu dakako ovise o različitim stupnjevima izloženosti stresu, ali i o dobi i zrelosti djece i njihovoj mogućnosti shvatanja samoga postupka razvoda. Postoje u biti i razlike u prilagođavanju djece na razvod braka, a koje prije svega ovise o međusobnom odnosu njihovih roditelja. Tako da većina djece uspješno prevlada sam postupak razvoda braka, bez značajnijih emocionalnih poteškoća, dok dio djece ipak doživljava određene emocionalne traume za koje je potrebno uključivanje stručnjaka kako bi se što lakše prevazišli te probleme. Evo sad došli smo i do teme o procesu podjele imovine. Da li nekada ta stavka može utjecati na ponašanje partnera i možda na njihovu odluku da ostanu u braku? U praksi se pokazalo da u određenim slučajevima ukoliko postoje nesuglasice oko podjele imovine, da bračni partneri u biti ostaju živjeti zajedno i nakon razvoda braka kako bi sačuvali tu imovinu dok se sudski postupak ne riješi. Znači ipak ostaju zajedno nekad u tim trenucima. Da li možemo, da li na primjer postojati sporazumni razvodi brakova? Kakav je tu proces, možemo li uputiti naše slušatelje, proces tog postupka? Što se tiče sporazumnih razvoda braka, prije svega bih htjela naglasiti da bračni partneri koji imaju, znači malodobnu djecu, dužni su kod nadležnog organa ili ovlaštenog posrednika pokrenuti postupak za posredovanje prije razvoda braka, čiji je cilj mirenje bračnih supružnika ukoliko postoji volja, znači oba bračna supružnika za to. Ukoliko se dogodi da bračni supružnici ne žele nastaviti, znači bračnu zajednicu, cilj posrednika jeste da oni postignu u biti sporazum oko povjeravanja njihove malodobne djece, načina ostvarivanja kontakata sa roditeljem sa kojim neće živjeti i visinu alimentacije, odnosno uzdržavanja koju će taj roditelj plaćati. Ukoliko supružnici tijekom postupka posredovanja postignu sporazum, oni u biti mogu kod nadležnog suda pokrenuti zahtjev za sporazumni razvod braka. Ukoliko ne dođe do postizanja sporazuma između bračnih supružnika, jedan od bračnih partnera će pokrenuti tužbom postupak za razvod braka, ali svakako je preporuka da u interesu djece da postignu sporazum kako bi se postupak što lakše i bolje završio za njih same, ali prije svega za djecu. Dobro, hvala vam na ovako iscrpnom odgovoru o ovoj temi. Što bi vi poručili našim slušateljima vezano za ovu temu? Prije svega potrebno je stvarati zajedništvo u obitelji, stvarati zajedništvo između bračnih partnera i djece. Kada se pojavi problem u obitelji, ne treba o njemu šutiti. Potrebno je potražiti pomoć ukoliko bračni partneri ne mogu već samostalno riješiti taj problem,
preporučila bi svima da potraže pomoć savjetovališta za brak i obitelj. I isto tako u postupcima razvoda braka koji su jako stresni za same partnere, ali i za djecu, bitno je da roditelji uvijek stavljaju interese svoje djece ispred vlastitih. Hvala vam gospođo Ivanković što ste gostovali u našoj emisiji, što ste uputili par ovako dobrih i konkretnih rješenja i što ste rekli koji su i uzroci i posljedice i naveli ste naše slušatelje da malo razmišljaju o svom braku, da razmisle malo o kompromisu u zajedničkom životu, o poštovanju u zajedničkom životu, jer čini mi se da najviše ispaštaju djeca i najviše posljedice ostaju i traume po djeci. Zato ti kažem da postala sam nova ja. Oprosti, vjeruj mi, grlice moja. Ne boj
kad ti kažem volim te. Dragi slušatelji, koordinatorica stručnog tima za zaštitu braka, obitelji i djece, gospođa Marija Ivanković, nam je pojasnila uzroke i posljedice razvoda braka. A ja bi se u nastavku emisije osvrnula na traumatične posljedice razvoda braka za djecu. Znači, razvod je traumatska situacija za cijelu obitelj, a posebno za djecu koja su u potpunosti ovisna o roditeljima. Djeca su u izuzetno nepovoljnom položaju zbog činjenice da je razvod roditelja van njihove kontrole, nepredvidljivog je trajanja i ishoda, a dok, na primjer, dio djece doživljava emotivne poteškoće koje ih prate i u odrasloj dobi. A novija istraživanja upućuju na to da učinci razvoda mogu biti dugotrajni i traumatski. Djeca mogu djelovati kao da nemaju nikakvih poteškoća, ali kako rastu, način na koje se odnose s drugima i sudjeluju u odnosima, posebno romantičnim vezama, često odražavaju osjećaje povezane s razvodom roditelja. U mnogim slučajevima razvod roditelja ima utjecaja na formiranje ideja mladih o braku i obitelji. Mnogi odustaju od obitelji. Uvijek misle da će njihova veza, njihov brak, biti isti kao brak njihovih roditelja. Ali, kako će dijete i u kojoj će mjeri iskazivati poteškoće, ovisi o ponašanju roditelja prije, u toku i nakon razvoda braka. Zato obiteljskim zakonom je normirano da roditelji roditeljsko staranje vrše zajednički, sporazumno i ravnopravno. Obiteljski zakon daje mogućnost roditeljima da postignu sporazum o tome s kojim roditeljem će dijete živjeti nakon razvoda braka. Zajedničko vršenje obiteljskog staranja moguće je kada je očuvana dobra komunikacija među supružnicima u pogledu vršenja roditeljskog staranja i kada roditelji svoja prava i dužnosti koja se odnose na roditeljsko staranje obavljaju zajednički, međusobnim sporazumijevanjem koje mora biti u najboljem interesu djeteta. Zajedničko staranje kod djeteta ostavlja manje traume jer se osjeća voljeno od oba roditelja, a roditelji se ponašaju kao da su u braku, ponašaju se korektno, prijateljski, imaju zajedničku normalnu komunikaciju bez konflikta i bez mržnje. U tijeku i poslije razvoda braka roditelji zaboravljaju odgojnu ulogu svakog od roditelja. Kada, znači, dijete živi s majkom i ocem, ono ima priliku vidjeti različite obrasce ponašanja, učiti o ljubavi, razumijevanju, ali i vidjeti sukobe mišljenja. Morate zapamtiti da su roditelji uzor djetetu i zbog toga je vrlo važno da dijete održava redovne kontakte s roditeljem s kojim ne živi. Zna se, recimo, desiti da majke, najčešće majke s kojim djeca žive, sprečavaju kontakte kako bi kaznile očeve, kako bi kaznile bake i djedove. Jer samim tim što se sprečava kontakt od jednog od roditelja, sprečava se i kontakt sa bakom i djedom, roditeljima od tog roditelja. I tada djeca već dobivaju prve početne traume. A tu bih napomenula da bake i djedovi imaju pravo da viđaju svoje
unuče i da mogu podnijeti zahtjev u socijalnu službu da im se odobri viđanje unuka ili unuke i tako što će dobiti odobrenje, znači, od socijalne službe, jer to njihovo pravo ne može im uskratiti niko. Roditelji su dužni i izdržavati maloljetno dijete i u izvršavanju te obveze moraju iskoristiti sve svoje mogućnosti i sposobnosti. Oni ne mogu da shvate da prestankom braka njihova uloga roditelja ne prestaje. Znači, oni se moraju skrbiti o djetetu kao da su u braku. Reakcije djece na razvod braka njihovih roditelja mogu biti različite obzirom na njihovu trajnost i snagu. Oni, na primjer, za razvod braka svojih roditelja do momenta kada prihvaćaju razvod kao nešto na što nisu mogli utjecati. To su njihove te inicijalne reakcije i one se ispoljavaju od momenta kada su saznali za razvod braka roditelja. Često se dešava i negiranje. To je nekakva prva faza kada djeca saznaju za razvod. U toj fazi djeca ne mogu prihvatiti stvarnost i stvaraju svoj svijet mašte o sretnoj obitelji. To je njima jednostavniji način nego prihvatiti stvarnost i činjenicu da više ništa neće biti kao što je bilo. Kod neke djece se javlja i bijes. Bijes je faza koju karakterišu emocionalne reakcije, sukob s vršnjacima ili odraslima. Ovim reakcijama dijete želi samo skrenuti pažnju roditelja na sebe, a to društvo ne oprašta i ne primjećuje. Takve reakcije se javljaju kada dijete shvati da su njegove želje jedno, a da je stvarnost sasvim nešto drugo. Ima čak i reakcija nagodbe. Nagodba je faza u kojoj dijete stvara nagodbu sa samim sobom. Evo, bit ću dobar, neću više stvarati probleme, pa će moji roditelji se pomiriti, sve će biti kao prije. Dijete misli da takvim ponašanjem može utjecati na promjenu situacije. I onda dolazi reakcija depresija. Faza kada dijete shvati da svi ti raniji oblici njegovog ponašanja nisu pomogli. Onda se on osjeća bespomoćno, optužuje svoje ponašanje i smatra se krivcem za razvod roditelja. Jedna od reakcija, pozitivnih reakcija, je prihvatanje. Jer dijete prihvata činjenicu da razvod njegovih roditelja ne ovisi o njemu i da tu ono ne može utjecati. Shvati realnost cijele situacije. Gotovo uvijek djeca razvedenih roditelja nakon razvoda roditelja imaju niže samopoštovanje i mijenjaju sliku o sebi. I zbog takvog narušenog samopoštovanja i nesigurnosti djeca rastavljenih roditelja lako se vežu uz osobe koje svojim ponašanjem odaju čvrste stavove, često upadaju u loše društvo i na taj način žele izgraditi samopouzdanje. Kod određene djece javlja se ubrzan proces odrastanja iz razloga što preuzimaju roditeljsku ulogu, odnosno počinju brinuti za roditelje i time preuzimaju velik teret odgovornosti na sebe. Djeca razvedenih roditelja imaju i više problema u svojim romantičnim vezama u odrasloj dobi. Uglavnom imaju probleme komunikacije s partnerom. Kritični su prema partneru i pokazuju negativne emocije. Pojedinci se teže odlučuju na sklapanje braka i spremniji su da taj brak razvedu,
a njihova kvaliteta braka je manja nego kod pojedinaca čiji se roditelji nisu razveli. To pokazuju ti statistički podaci. U pravilu to je posljedica tog socijalnog učenja i usvajanja modela ponašanja promatranjem svojih roditelja tokom djetinjstva. Samo moram naglasiti da su ove reakcije usko povezane i sa spolom i dobi djeteta. Pa tako u ovisnosti o starosnoj dobi u kojoj se djeca nalaze u vrijeme razvoda, reakcije znaju biti različite. Djeca dojenačke dobi osjećaju emocionalne promjene u ponašanju roditelja, primjećuju kada jedan od roditelja napusti dom i nije više tu. Osjetljiva su na separaciju i promjene. Svoje nezadovoljstvo iskazuju plakanjem, promjenama u svakodnevnim navikama, poput spavanja ili ishrane. Dok djeca od 2. do 6. godine bolje razumiju, primjećuju da jedan roditelj nije tu, javljaju im se jače emocionalne reakcije. Empatija prema roditelju koji je tužan. Razvod roditelja pripisuju kao svoju grešku i vjeruju, ukoliko budu dobri, da će sve biti u redu i da će roditelj opet živjeti zajedno. Djeca od 6. do 10. godine osjećaju tugu, depresiju, ljutnju i imaju puno problema sa učenjem. Jednostavno, shvaćaju da razvod braka znači da njihovi roditelji ne žive više zajedno, da se ne vole i da više nikada neće biti zajedno. Djeca od svoje 11. do 15. godine razumiju razvod, ali imaju teškoće s prihvaćanjem promjena koje razvod donosi u njihovu obitelj. Dok već odrasla djeca od 16 do 18 godina osjećaju se napušteno od roditelja, povlače se od svojih prijatelja i vršnjaka, prestaju sa svojim omiljenim aktivnostima, teško prihvaćaju razvod roditelja, jer je to još jedan dodatni problem u onako njihovom teškom životnom periodu kada stvaraju sliku o sebi. Razvod braka njihovih roditelja smanjuje osjećaj samopoštovanja i sigurnosti. Adolescenti veoma često burno reagiraju i skloni su konfliktnim situacijama kako s roditeljima, tako i sa svojim vršnjacima. Kod njih se javlja pojačana sklonost rizičnom ponašanju, kao što je i zloupotreba droga i alkohola, prerano stupanje u seksualne odnose i razne druge delikvencije. U ovisnosti od spola djeteta i reakcije su drukčije, pa se tako u literaturi može pronaći da razvod roditelja jednako pogađa i dječake i djevojčice, ali njihove reakcije su različite. Dječaci su skloni ispoljavanju nekih ekstra analiziranih problema kao što su agresivnost i neprilagođeno ponašanje, dok su djevojčice sklonije nekim problema kao što su depresija, nisko samopoštovanje. Spolne razlike uglavnom variraju sa stepenom doživljenog stresa. Dječaci su uvijek manje depresivni i povučeni nego djevojčice. One to daleko emotivnije više doživljavaju. Znači, posljedice razvoda braka, prvenstveno pravne, koje se odnose na roditeljsko staranje, izdržavanje i održavanje ličnih osobnih odnosa i neposrednih kontakata, ostavit će posljedice na dijete koje će ga pratiti tokom svih faza njegovog odrastanja. Ukoliko ove posljedice razvoda braka nisu na pravilan način regulirane, ukoliko ne postoji sporazum roditelja, one će proizvesti dodatne traume kod djece. Pored same činjenice da se njihovi roditelji razvode, u konfliktnim razvodima roditelji zaboravljaju svoju ulogu roditelja. Posvećeni su samo sebi i načinu kako da naude drugom roditelju, svom partneru. Povjera djeteta jednom od roditelja postaje osnov za nove konflikte,
umjesto sporazuma koji je u najboljem interesu djeteta. Neodržavanje osobnih odnosa i neposrednih kontakta i neizvršavanje obveza u izdržavanju produbljuje jaz između bračnih partnera, a djecu stavlja u nezavidan položaj, prvenstveno ukoliko roditelji manipulišu njima kako bi postigli svoje ciljeve. Kakve i u kojoj mjeri će biti posljedice razvoda braka, znači ovisi samo od ponašanja roditelja i njihove spremnosti da zbog neuspjeha koji su doživjeli kao bračni partneri, zadovoljstvo pronalaze u činjenici da postižu samo uspjeh kao roditelji. Zato, dragi slušatelji, najbolje naći neki kompromis u zajedničkom životu, potrudi se da se partneri međusobno poštuju. Ali ako već ne može biti ništa od toga, onda jednostavno ići nekim putem koji je najbolji da djeca što manje dožive traume i posljedice razvoda. Ja bih opet naglasila da ako ikako možete da napravite kompromis i ostanete u svom braku, da stvarate jednu zajedničku obitelj, jer ne samo da jedan partner nije sretan, tu nije sretna ni uža, ni šira obitelj. To je jednostavno tuga i za jednog i drugog partnera, najviše za djecu, ali isto tako i za djedove i za bake. Na kraju emisije ja bih vam svima poželjela puno ljubavi, radosti, mira u vašim životima i da nikad ne dođete u situaciju da morate razmišljati uopće o ovoj temi. Još jednom se zahvaljujem gospođi Ivanković na gostovanju u emisiji, a vama želim svako mir i dobro. Ostanite dalje na valovima Radio Marije uz naš program.